nama je ravnateljica Centra Juraj Bonači. Jasenka, ovo je još jedna od prilika da djeca izađu i da pokažu u biti što se sve radi s njima. Ovo je prilika koju jako cijenimo jer oni jako vole pokazati ono što su tijekom godine pripremali u našim prostorima i nadamo se da je publika bila zadovoljna njihovim nastupom. Vidjeli smo kako se njeguju tradicionalni plesovi i običaji iz našeg podneblja i nadam se da ćemo imati još ovakvih prilika za nastupiti, a ujedno moram pohvaliti suradnju sa turističkom zajednicom koja se zaista sa našom ustanovom odvija dugi niz godina i svaki put nam ustupi prostora da prikažemo što radimo i što možemo. Kad kažemo što rade, što djeca sve, naime osobno znam da je jako veliki opus djelovanja i radionica i škola i drugih centara od Juraj Bonačija. U biti što bismo mogli reći ukratko što djeca sve rade, odnosno štićenici centra? Mi ih nazivamo korisnici jer oni samo koriste našu uslugu. Dakle, sve što se može u svakodnevnom životu raditi, to rade i oni. Uz ono prvo odgoj i obrazovanje koje se odvija u prostorima na Bruna Bušića 30, u radionicama u dnevnom centru Firule, odvija se niz aktivnosti preko dramske, likovne, sportske radionice, niz sekcija i radionica na tom mjestu oni pokazuju svoje radove, svoje sposobnosti i prilike poput ovih su zaista značajne da vidi i šira javnost šta mi možemo. Hvala. Hvala i vama. Opet kraj starog komina, napijem se domaćega vina, pa mi mater postelju namisti, lancuni su od djetinjstva isti, lancuni su od djetinjstva isti. Ne budi me mati, ne budi, ne zovi, sin tvoj na pušinu, u djetinjstvo plovi, u djetinjstvo plovi. Ne budi me mati, kad zora dođe, sve grubo i teško, neka u snu prođe, neka u snu prođe. S nama je predsjednica ženskog pjevačkog društva Marijan. Naime, društvo koje je evo stvarno prihvatilo bez iti malo problema nastup ovdje. Od kada društvo uopće postoji? Pa društvo postoji jako dugo, međutim ovo sad zadnjih recimo 10 do 15 godina mi smo se onako poprilično organizirali i aktivirali, evo sudjelujemo u svim gradskim manifestacijama. I u stvari to nam pričinava i zadovoljstvo biti dio tog grada, svih ovih događanja u gradu, našto ovaj 12. mjesec je onako kad grad i treba da živi, kroz njega da se čuje ta pjesma, mislim da to onako veseljava svih nas. Koliko društvo ima članova? Da li to možemo uopće reći? Da li je ovo samo jedna postava ili su svi članovi? Pa uglavnom negdje od 15 do 18 članica aktivnih koje sudjeluju u svim tim manifestacijama, ali mi se po potrebi znamo prilagoditi, ako su manji prostori za pjesmu, onda nas dolazi određeni broj koliko treba. Uglavnom je tu negdje 15 žena.
Što se tiče nošnje, vidim da imate svi karakterističan, ne znam kako se zove taj dio. Berta, to se zove Berta, to je dio iz Splitske narodne nošnje. Pa s obzirom evo, da smo i mi dio grada, onda smo mislili da je ovako nešto najprikladnije imati za prepoznatljivost, s tim da imamo i zimsku, recimo neku garderobu, jakete sa alamarima, eto, koristimo se tim dijelom iz naše prošlosti. Da li možemo očekivati nekakvi novi CD, da li ćete izdavati, da li imate u planu tako ići na svoje vode ili ćete ostati u prepjevima već poznatih hitova? Pa mi smo 2005. godine imali svoj prvi samostalni koncert u Lori, koji je bio vrlo uspješan koncert i poslije njega smo onako s koncerta uživo izdali svoj i prvi CD, koji smo onako interno rasprodali. Sad smo u stvari jednoj pripremi za jednu autorsku pjesmu našeg voditelja Žarka Siriščevića i pokušat ćemo se plasirati za Kaštela. Dakle, idemo malo naprijed onako, ali uvijek smo tu za grad, uvijek smo na raspolaganju za ovakve manifestacije. Želim svu sreću u radu i sve najbolje za Svetu Luci i ostale blagdane. Tako je, hvala vama i svim građanima Splita, sretni blagdane. Hvala. S nama je i članica udruge Split Zdravi grad, odnosno Stella Benda. Dobar dan, drago mi je u ime udruge Split Zdravi grad. Drago nam je što smo danas imali prigodu sudjelovati zajedno sa štićenicima centra Juraj Bonači ovdje u ovom programu na Peristilu. I zapravo drago nam je što smo postali dio zbivanja u ovome gradu, u ovo predbožićno vrijeme i lijepo je što se osjećamo dobro tu u svome gradu. Koliko dugo je u biti postoji Stella Bend? Pa Stella Bend je nastao kao ideja prije jedno godinu i nešto dana i evo godinu dana sad već punih uvježbavamo redovito, ali treba reći da zapravo ovo što smo danas vidjeli su odrasli članovi našeg benda. Inače smo puno brojniji jer radimo i s djecom u osnovnim školama koje također učimo ove pjesme koje su ispunjene ljubavlju i nekim toplim ljudskim vrijednostima i upravo su prikladne za ovakve blagdane. Sam baš htio reći, vi radite djecom došla s poteškoćama u razvoju, međutim ono što me zanimalo, vaš pristup pjesmi je uključivanje okoline, znači ta radost nije samo u vašim riječima, nego uključujete i publiku koja vas prati. Autor naših pjesama je gospodin Ranko Milić, inače idejni voditelj programa Petra i programa Stella Polaris u okviru udruge Split Zdravi grad. I mi radimo i s djecom s posebnim potrebama, s ljudima s posebnim potrebama, ali i s djecom u redovnim osnovnim školama s kojima surađujemo već godinama. Jedna naša pjesma kaže širi krug života mog. Eto, to je zapravo smisao naše pjesme, a to je da svi u njoj prepoznaju ono najtoplije, najljudskije i nema onoga koga zapravo ta pjesma ne dirne u srce i ko se odmah ne priključi. Zato uvijek sa sobom nosimo pjesmarice koje zapravo samo kad damo ljudima u ruke, oni tu pjesmu prihvaćaju i vrlo često se i vežu na bilo koji način ostaju uz nas. Eto, ja se zahvaljujem što se odazvali ovo našem malom skupu, maloj izložbi, odnosno performansu. Nadam se da ćemo i sljedeće godine, odnosno da ćemo se dalje viđati upravo na ovakvim prigodama. Nema sumnje. Hvala vama.
I evo, ovako je počelo. Prije 5 godina moja prva kreacija koju vidite na mojoj dragoj prijateljici napravila jedan mali šušur ovdje na Peristilu. Zahvaljujući turističkoj zajednici grada Splita koju stvarno ovom prilikom još jednom zahvaljujemo, i bila je izložena kao i sada u izlogu s radovima djece s poteškoćama u razvoju, korisnicima Centra za rehabilitaciju Juraj Bonači. Što drugo reći, zahvaljujemo svima koji su sudjelovali ovdje, znači turističkoj zajednici koja nas je primila, Centru Juraj Bonači, naravno na njihovoj plesnoj skupini koja je stvarno predivno to plesala. Zahvalit ću i Stella Bandu Udruge Split Zdravi grad te ženskom pjevačkom društvu Marijan koji su danas bili ovdje, kojih nije trebalo puno nagovarati da dođu. Što sam htio u biti prije 5 godina napraviti s ovom kreacijom, u biti ovom suradnjom? Igrom slučaja postao sam kreator jer kreacija bi trebala biti samo jedna, a nastalo ih je preko 50-60. Htio sam jednostavno da kažem mladim ljudima da ne trče za nečim što je nedostižno, već da shvate da imaju zdravlje i to je ono najbitnije u životu što trebaju čuvati i brinuti o tome. Kate, kako je bilo? Odlično. Rekla je da je ne pita ništa. Odlično. Malo bi si mi utekla tamo, cijelo vrijeme se smrzla. Ma ono, dobro je, gura se. Dobro, nosila si do sada moje kreacije, sad moraš reći da su super krasne, divne. Super krasne, divne, oduševljena sam. Eto, naravno, zahvaljujem Splitskoj televiziji, mojoj kući koja je došla ovo i popratila i u svakom slučaju do sljedeće prigode, zdravi i veseli bili.